Pa kao što znate, kad je u pitanju nabava spremnika i polupodzemnih spremnika, mi od prvog dana govorimo o kriminalu. I koliko znam, tu se vode istrage DORH-a, volio bi da su brže. Voljeli bi građani grada Zagreba. Podsjetit ću vas da prvi spremnici podzemni koji su ugrađivani su nabavljeni od tvrtke koja jedina u Hrvatskoj može isporučiti takve spremnike, a situacija je bila takva da je prvo gradu donirala jedan spremnik, pa su ga ugradili i točno po specifikaciji tog spremnika raspisali natječaj. I ta je tvrtka dobila i koliko znam to se istražuje i nadam se da će pravda biti što prije prezentirana. I sjetite se samo situacije da je Tomašević odbijao polupodzemne spremnike, pa smo ga mi u Skupštini nagovarali, pokušali nekako, pokušali mu dokazati da je i to jedno od rješenja, pa je onda pristava, ali opet, kao što se u čistoći mulja i sa nabavkom opreme i sa zakupom vozila, suludo je da Zagrebačka čistoća zakupljuje vozila od privatnika i da u biti umjesto čistoćnih vozila koje doduše treba održavati, tehnički treba mijenjati gume i tako dalje, da to rade privatne tvrtke, što nikad u povijesti Zagrebačke čistoće nije bio slučaj.